Slavonci su odavno prepoznali turističke potencijale svoga kraja. Na području županije sve više zainteresiranih i za ulaganje u cikloturizam. Do sada je svoj smještaj turistima na biciklima prilagodilo 7 vlasnika objekata. Gdje svaki od vlasnika svojih objekata gdje prima bicikliste mora imati i skladište, odnosno nekakav prostor gdje će ti skupi bicikli ostati preko noći. Smještaj ne smije biti pretjerano skup. Jedna od turistima najdražih destinacija je Stara Kapela. Tu su dva objekta prilagodili vlasnici imanja Tucić i Staklarević. Prvi cikloturisti već su gostovali, a iskustva su iznimno pozitivna. Dobri su gosti, oni nisu zahtjevni, dobri su potrošači, znači odlaze, vraćaju se po 3 dana, znači znaju biti ovdje kod nas na imanju, znači doručak se služi i večer, ali oni na ručku negdje budu dalje. Sa time, to su većinom negdje srednjih godina i stariji ljudi koji ono zbilja znaju cijeniti ovdje prirodu koju mi imamo. A osim prirode, cikloturistima je za dolazak potreban i smještaj u različitim dijelovima biciklističke rute. Županija konačno ima i to. Uz 2 objekta u Staroj Kapeli od zapada na istok pokriveni su bike and bed smještajem. U Rešetarima pansion Nas, pansion Luj u Orijovcu, hotel Zdjelarević u Brodskom Stupniku, hotel Central u Slavonskom Brodu i na izlasku iz naše županije prema istoku u Đermu u Velikoj Kopanici. Brodsko-posavska županija trenutno ima oko 550 km označenih biciklističkih staza. Najveća i najpoznatija biciklistička staza Ruta Sava već je ucrtana u europsku kartu biciklističkih staza. Uzor bi svakako trebala biti Baranja koja sa Dunavskom stazom ugošćuje turiste iz cijele Europe. Brodsko-posavska županija bit će domaćin regionalnom susretu biciklista u rujnu. Polovinom 9. mjeseca imat ćemo jedan biciklistički maraton po jednom projektu Europske unije, a to je taj NUC 2 projekat, gdje bi se svi našli u Staroj Kapeli, upravo na imanju, Tunjinom imanju, gdje bi svi iz svih županija, 8 županija panonske regije, i isto bi na neki način bila promocija seoskog turizma, odnosno cikloturizma u našoj županiji. Nakon označavanja staze i osiguranja smještaja, preostaje još stvaranje bolje turističke ponude uz staze kako bi biciklisti imali razloga doći, provesti se i usput potrošiti.